Prije 16 dana u Bosni i Hercegovini održani su lokalni izbori, no u Stocu su nakon brojnih incidenata i fizičkih obračuna prekinuti. U malom gradiću gdje su jake podjele između Bošnjaka i Hrvata, to je unijelo dodatni nemir u onako krhki suživot. Dok se čeka ponavljanje izbora, Dragana Eterović provjerila je tko je zaustavio izbore i zašto je uopće do toga došlo. Problemi u Stocu ne mogu se pomesti ni sakriti. Mali grad velikih podjela. Od škola, restorana i kafića sve se dijeli na hrvatsko i bošnjačko. Nekome ne odgovara da bude mir u ovome gradu. Znači, ne znaju kako da ovladaju, već manipulišu narodom i zaveđaju narod. Kad dođe to neka utakmica, recimo Hrvatska igra sa Turskom, onda ove najave bit će problema. Pa oni to prave, mediji prave probleme, političari. A mi ovdje narod jadnik, šta će gdje veze. Znači, ovdje Hrvat ne ide kupovati kod muslimana, u prodavnicu muslimana ne ide kod Hrvata kupovati. Prema zadnjem popisu stanovništva od 14.500 stanovnika u Stocu je oko 8.500 Hrvata i 5.500 Bošnjaka. Ratne rane još su svježe, a nova politička događanja podgrijavaju situaciju. Bošnjaci za hrvatske medije nerado govore. Došlo do te situacije da se ljudima samo se čeka taj trenutak kad će im se puške podijeliti. Da, onaj, jer takva je bila atmosfera i na taj dan izbora. Puške se nisu dijelile, ali jesu šake. Hrvatski članovi biračkog odbora napadnuti su od čelnih ljudi bošnjačkih stranaka na dan izbora. Gospodin Kaplan i gospodin Demir su letli na biračko mjesto, pri čemu sam ja ušao njima iza leđa i samo sam pitao ljudi šta radite, šta vam je, počeli su razbacivati, bacali su kutije, stolice, stolove. I onda me je pogodio ovdje ovaj predjel vrata, punom šakom, znači ja sam panuo nazad i udario sam glavom od pod. Izbori su otkazani, a kaznene prijave podignute protiv članova inicijative za stolac, inače udruženih bošnjačkih stranaka. Najgori kriminalni čin je krasti volju građana, organizovano, mafijaški i nametati vlast. I mi smo to spriječili i ponosni smo na to. A je došlo onda do fizičkog obračuna? Tužilaštvo će utvrditi šta se tačno desilo što se toga tiče. Načelnik općine za sve ima jednostavno objašnjenje. Činjenica je da zakonodavac ovo nije ni predvidio, jer je nemoguće da neko prekine demokratske izbore, jer se njemu ne sviđa u konačnici izborni rezultat koji bi trebao biti najveći. Dok za svoju općinu očekuje ponavljanje izbora, nada se i pomoći nove hrvatske vlade. Da mi u parlamentu Bosne i Hercegovine od 42 imamo 5 samo zastupnika koji bi trebali donositi ustavne promjene i sve ostalo. Znači, tu nama treba biti Hrvatska garant. Solomonskog rješenja za stolac nema, ali poštivanje demokratskih izbora bio bi dobar smjer za zajednički život dvaju naroda.